Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. Uz regresivni, odnosno nejotovani oblik tje, u crnogorskom jeziku je opšte prisutan i progresivni, to jest jotovani oblik će. Taj oblik upotrebljavan je u crnogorskoj književnosti gotovo bez alternative do 3. decenije 20. vijeka, a u govornom jeziku ostao je do danas. Uz jotovane oblike tipa zavrćeti, požućeti upotrebljavaju se i dubletni nejotovani oblici zavrtjeti, požutjeti. I glasovna grupa cije upotrebljava se u jotovanom obliku će, na primjer u riječi ćepanica, ali ima i dubletni oblik cjepanica. Jedino se glasovna skupina cvije upotrebljava isključivo kao će u toponimima i antroponimima Četna, Četko, Četković, Četni do, Četna polja, Četuljina dolina i slično. Niko te nije ni ćerao ni tjerao, sam si rekao da ćeš to da završiš. Izgledala je bezućešno, a onda se iz čista mira doćerala i izlećela iz kuće kao munja. Polećeše sokoli sivi, cio grad nadlećeše. Trčala je tako brzo da su je boljele ćevanice i kao bez daha stigla u Četni do. Slike koje čuvam su toliko stare da su potpuno požućele. Baba ga je poslala da donese koju ćepanicu da naloži. Zavrćela je kišobran i zapjevala. Uz nejotovanu, odnosno regresivnu glasovnu skupinu dje, u crnogorskom jeziku je opšte prisutna i jotovana, to jest progresivna skupina đe. Taj oblik od vajkada se upotrebljavao u govornom jeziku u Crnoj Gori, a bio je prisutan i u crnogorskoj književnosti do 3. decenije 20. vijeka. Naravno, takvi oblici upotrebljavaju se ravnopravno sa dubletima, pa se govori đe i gdje, đed i djed i slično. Gdje god pođem, znam odakle dolazim. Gdje god da odem, znam da mi je dom tamo, gdje mi je đedovina. I djecu ću svoju tako da učim. Opekla se, a rana je istog trena zabriđala. Vidjet ćemo što će biti u nedjelju, najkasnije u ponedjeljak. Šeđeli smo satima, pričali i smijali se djetetu koje nije umjelo da zađene konac u iglu. Đed je došao i pitao, gdje se đede ono dijete? Kad me već pitaš, hoću li iđe da idem, da ti kažem da neću niđe. Možeš ti da tražiš i ovdje i ondje, a da nađeš ne možeš. Što god da uradiš, jednog dana će izaći na viđelo. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.